Eto, u studiju pozdravljam Mirka Filipovića. Mirko, dobra večer. Samo 2 tjedna uoči nove borbe odluka da završite karijeru. Zašto? Dobro večer, pozdrav svim gledateljima. Ozljede su presudile. Još nakon borbe s Gonzagom vučem ozljedu tetive. Nisam ja baš prošao bez ikakvih posljedica iz te borbe. Gonzaga je, ko je gledao borbu, sjeća se, uhvatio nogu u polugu. Ja sam izvukao se iz te poluge, ali ostale su posljedice. Tetiva je bila oštećena, ja sam to tetivu cijelo ljeto sanirao, zato sam otkazao je borbu koja je trebala biti već u ljeto. UFC mi je nudio borbu tokom ljeta, negdje 7. najkasnije 8. mjesec. Nisam mogao, ja sam proveo to više manje putujući u Minhen. Sanirajući te ozljede, uz naravno svoje stare boljke koje imam, koljeno sam 4 puta operirao, koje se napuni nakon svakog jačeg treninga. Problem je u tome što ja svoju specijalku, udarac nogom lijevom, izvodim naravno s osloncem na desnu nogu i svaki put rotiram tu desnu nogu. Svaku večer počeo sam stavljati led poslije treninga. Te tetive bole, posebno za grijavanje za ramena, posebno za koljeno, posebno za tetive. I sad kad sam počeo trenirati, pripremati se za ovu borbu, ja sam trenirao cijelo ljeto. Nakon Gonzage, koliko sam mogao, nisam mogao neko vrijeme trčati normalno, sam vozio bicikl i stezanje. Kad sam mogao početi radio sam boks, vježbe snage, zgibove, sam ja bez treninga, bez sporta ne mogu, ali nisam radio hrvanje. To je bilo ključno. I kad sam počeo sad pripreme raditi prije 4 tjedna, preintenzivno je bilo hrvanje. Doveo sam 2 vrhunska Hrvaća, Josu Matkovića, Sašu Milinkovića i... Ozljede, odluka nije bila laka, bili ste budni do 2 u noći, rekli ste sinoć. Nije mi bilo lako. Prvo sam mislio sam da ću uspjeti sanirati tu ozljedu, međutim to se pogoršavalo iz treninga u trening. Čak išao sam na magnetsku rezonancu, magnetska rezonanca je pokazala da bi tetiva mogla puknuti. Onda mi slijedi nova operacija, pitanje da li će to rame ikad funkcionirati. Jedini pravi lijek, pokušao sam sa svim mogućim lijekovima, i sa krvnim plazmama, terapijama, krioterapijom, išao kod doktora Bučena na sve moguće terapije. Doktor Rodoljak mi davao te ACP, te krvnu plazmu. Jednostavno jedini oporavak pravi da napravim 3 tjedna pauze, da se to odmori. To nije bilo moguće. A 3 tjedna uoči borbe ja ne mogu biti bez treninga, ne mogu izbaciti hrvanje. Jednostavno mi to u ovoj fazi karijere i mog života na kraju krajeva nije potrebno i ne treba tražiti... I kako sad vidite svoj život? Odluka je bila teška, s čime ćete se baviti? Rekli ste puno puta da ne možete zamisliti svoj život bez treninga i borbi. Definitivno ja dok dišem, dok živim, ja ću trenirati. Ne u tom naravno obujmu kao što sam trenirao. Sad 2 treninga neću sigurno dnevno raditi. To ću bazirati na jedan trening dnevno, a prvo ću se moram regenerirati. Treba će mi neko duže vrijeme da se regeneriram cijelo tijelo. Ja sam srećom zdrav. Što se tiče, ne znam, srca, pluća i svih ostalih organa, mene samo muče mehaničke ozljede. A treba će neko vrijeme, moram smanjiti intenzitet treninga i te terapije sam išao u Njemačku. Meni je bilo malo bolje od tih terapija kod doktora Millera. Ali čim sam počeo te super jake intenzivne treninge, to se jednostavno vrati. To su neizdrživi bolovi. Ja ne mogu sjediti duže od 15-20 minuta kad vozim auto, moram izaći van, napraviti pauzu. Jednostavno nema smisla. Vi ste najveći popularizator ovoga sporta u Hrvatskoj, pa što možete poručiti mladim borcima? Na koji način mogu postići karijeru kao što je vaša? Pa moraju biti uporni i vjerovati u sebe. Samo krvavi rad i odricanje donosi uspjeh. Ništa nema preko noći, uspjeha preko noći ne postoji, samo upornost i rad, ništa drugo. To je jednostavan recept, jednostavno zvuči, ali nije to lako. Nije to lako. Biti dosljedan, uporan, ići često glavom kroz zid, probijati barijere. Ja sam slomio nogu 2008. godine, to kad sam teško koljeno ozlijedio. To je možda najteža sportska ozljeda, naravno da ne slomim kralježnicu ili nešto, ali kompletno koljeno je ispalo van iz ležišta tijekom treninga. Da sam izgubio i svijest. Puklo je sve. Od meniskusa koji je izvađen, ligamenti, sve žive popucalo. Čak je doktor Hudec morao vaditi komad mog hamstringsa, mišića iz noge da rekonstruira tu koljeno. Dobro, je li ovo definitivan kraj ili ipak nikad dođe ponuda? Ne, definitivno kraj. Meni je drago da za mnogi ljudi to je bio šok i tako dalje, ali ja sam ušao u 42. godinu. Ja možda ne izgledam tako, ja se bar nadam, drago mi da se ljudi tako mnogi iščuđavaju, ali 41. rođena sam napunio prije mjesec i pol dana. Stvarno ne treba kruha preko pogače tražiti. Na kraju krajeva u ostalim sportovima kad neko kaže ima 33, 34 godine, 35 godina, to su već veterani, a teško je nabrojati i u svijetu ljude koji su u svom sportu u vrhu bili u vrhunskoj formi nakon 40. godine. Jako je mala, prst jedne ruke se nabroje. Mirko, puno hvala na vašoj karijeri i na svemu što ste učinili za hrvatski sport. Hvala vam na pozivu i pozdrav svim gledateljima. Hvala.